Braćo, imam samo 24 sata da pobjegnem iz potpuno novog zatvora u Minecraftu. Prije svega, dobrodošli svi u novi video. Odmah, brate moj, na ovom klipu želim da vidim, slušaj me sad, Roki, slušaj me sad, četiri lajka, buraz moj, lupite subscribe, upalite zvonce i ne zaboravite da dole u komentarima na kraju ovog videa ocijenite ovaj zatvor od 1 do 10. Znači, ono, vaše neko iskreno mišljenje recite. Uglavnom, šta ovdje imamo? U ovakvoj ćeliji nikada ranije nisam bio, znači, kao što rekao malo prije, ovo je nešto potpuno novo, pa novi zatvor, kratko i jasno. Ovamo vidimo, ne znam, vidimo polje, logično, mogu kako ovo da srušim i samo da izađemo odavde, ne znam. Ne mogu, kaže da moramo biti u game mode 2, znači adventure, ja već jesam kao što vidite i sami. Ovdje imamo neki privacy hall, dobro, ovdje imamo, znate i sami zašto je ovo, pa čekaj, pa, kontam, ček, jel može ovo, ne može? Ne može, ček, pa nije ovo džaba napravljeno ovdje, stani, aha, evo ga, bam, ljudi, trenutno sam izgledao svoju WC šolju. Znači, u WC šolji, ali nema izlaza nikakvog. Znači, ne mogu nigdje da odemo odavde. Dobro, izlazi gore da vidimo šta ovdje sve imamo. Imamo krevet, logično, imamo tu crafting table, imamo pesnicu, imamo tu kaktus. Gledaj, kaktusa, Roki, mogu šta snimati? Aha, mogu, uzeo sam ga, dobro. Imamo tu sat. Ja bih rekao, jel ovo se, ja mislim da jest, ovo je sat u Minecraftu. Imamo tu neki chest, bam. Opa, imamo tu i neke stvari, znači Iron Nugget, uzet ćemo ovo, imamo tu K-Web, uzmamo i ovu, ajde Roki, vidi, ček, jao, kontam, hint ljudi moji, pazite ovo, ne mogu da stavim, znači zajedno sa ovim čudom, ovdje piše K-Web, dok ovdje piše Make a Bucket, znači odmah nam na početku daje hint i imamo tu neku knjigu, kaže he, ovo je vjerovatno ovaj kreator, kaže ovako, hello prisoner, zdravo zatvoreniku, I already know what are you think, kao već znam šta misliš, kako pobjeći odavde, zašto je ovaj zatvor prazan, kako sam ja znao da je prazan, kako, ne kontam, ja ovdje nemam nikog u ćeliji, razumiješ? Ne vezi, ajmo dalje i do duše i ne čujem nikog, dobro, znači zatvor je prazan, nešto već znamo i kaže zašto imam osjećaj kao da je vrijeme kao ono obrnuto, razumiješ, znači sad ne kontam, možda je i to neka taktika, nešto, napolju je dan, a šta je ovdje? Ovdje meni se čini da je ovo noć, ljudi moji, čekaj, aha, dobro. Ništa se ne dešava, izgleda ovo ne vezi s vezom ljudi, ne ovo vezi s vezom, znači pojme ne, evo ovako nešto mu radim, okrećem ga, al burazeru ovo ne funkcioniše, dobro, idemo dalje, ja rekli su mi da moram da napravim bucket, ok, znači idemo ovako, pa to je to, pa ja već znam, bam, nešto sam čuo, evo ga nešto, vidi ovo Roki. Vidi ovo Roki i pola, halo, kako su ovo napravili, stan, bam, jeo, taktike, braćo moja, svaka čast, bogam, ja nisam nikada ranije vidio ovakav kao neki, ajde da kažemo, tajnu ostavu, bolje rečeno, eto, to je to, ovdje imamo krompir pokvaren, je li ovo pokvaren, ja mislim da jest, možda i nije, jest pokvareni krompir, imamo hljeb, imamo još jednu knjigu, to ćemo isto da pročitamo, imamo Secret Tunnel Key, to je za ovo, vjerovatno, je li tako? Dobro, ok, šta još imamo, ovaj rotem kao onaj čudo, ono, dobro, stan, dobio sam još jednu knjigu, ajde da vidimo šta tu piše, wow, good job, dobro, bla, ukratko, znači, braćo moja, uspio sam da pronađem ovaj ovdje kao sakriveni chest, ajde tako da kažemo, i sad šta mogu sa ovim, kaže, može da bude postavljeno na polomljenu kao ovaj Blackstone ciglu, to jeste ovo čudo samo polomljeno, e sad gdje li je to govno, stan, jel vi vidite gdje, ja mislim da je to brate moj, ja mislim da je ovo ovaj Blackstone, jes to postoje ovo Blackstone, ovdje nema, ljudi moji nema ovog, pa nema ovog ili ja, evo ga, pa ne vidim, sad bam, nešto je sa, Otvorilo se, braćo moja, otvorilo se, vidite ovo, boga, pa to je to, pa to je to, Roki moj, evo me u dvorištu, i šta sad, burazeru moj, pa, možda da istražim dvorište, ovdje ima šta, nema, dobro, lijepo izgleda, gledajte ovu baskete, malo igrate, okej, ovdje ima šta, nema ni ovdje, ništa ja sad neko, aha, kontam, evo ga leder, ali gdje ovo da postavim, kaže, can be placed on akacija log, je li ovo akacija, nije ovo, evo akacije, evo svega, braćo moje, pa to je tu, ja sam već pobjegao, halo, nisam, izgleda, ček, imamo tu chest, ops, kaže, izvini, ali nećeš biti u mogućnosti da pobjegneš iz ovog dvorišta. Nađi crowbar koji je sakriven u dvorištu da ga iskoristiš. Nešto mi treba crowbar, vjerovatno da nešto obijem. Mislio sam da sam pobjegao na trenutak, ali zeznuo sam se, braćo moja, što sam ne mogu da iskočim. Opop, pa ne mogu ja ovo proći, tu nevidljivi blokovi. Pasta ovo, halo, vidi ovo. Pa ne može to tako, Roki, pa ne može to nikako, znači stani, rekli su mi da pronađem taj kao pajser, crowbar kako god, u dvorištu, ja sam djelimično istražio sve, ček, ovdje sam vidio, jesam, nema ništa, ovdje, nema ni ovdje ništa, ovamo još ovdje, opa, evo ga chest, jel ovo crowbar, to je to, ček, ne ostavljaj ovu knjigu nigdje. Ok, dobro mi ide, ljudi moji, za sad, lajkujte video ukoliko još uvijek niste, kaže maximum security, izgleda sam ja ovdje u najstrožijim ovom dijelu kao zatvora, ok, i šta bi sad trebao, ne znam da ne je tu kakav chest još sakriven, ha? Šta vi mislite, aj molim te, znate i sam da u ovakvim zatvorima često znaju da budu chest ispod chesta, ovdje ispod kreveta da ja pogledam još jednom, ne vidim ništa, moglo ovo da srušim, ne mogu, moglo ova vrata sad da, mislim vrata ovaj kao, vidim ovdje i sam da ima neki kao prolaz, ali kako ovo da otvorim, halo, ništa ja ovo ne kontam, stani, opa. Sad je se ovo zatvorilo, opa, otvorit ću ponovo, da ne moram ja nešto ovdje u dvorištu, ne moram, stan da ja još jednom provjerim ovu, jel to ova knjiga, nije, stan, ops, kaže, pa ja, stan, jaj, pa imam ja još jednu strancu, pa ja budala ne gledam, moja braćo, pa bla, anyways you will have to, dobro, znači moram da pobjegnem sa druge lokacije i kaže da mi preporučuju da se vratim u svoju ćeliju, ajde tako da kažemo, ali tu sam ja već, šta bi ja sad ovdje trebao, ne kontam da možda ovdje nešto ne trebam, mogu, ček, sad da probam, ne mogu ništa, dobro, mogu šta baciti, pa to je to, IQ 1000, braćo moja, idemo dalje, lagano, uspješno smo preošli ovo, ja sam sad pobjegao, pa, ovdje vidim vodu, šta je ovo, ne mogu, braćo moja, ja, trapdoor, vidi ovo sad, ja uzmem ovoj ćeliji. Pa čovječe, bolan, halo, hoću li ja pobjeći iz ovog zatvora, iz ćelije u ćeliju bježim, šta se ovdje dešava? Ma meni ovo ništa nije jasno, znači ništa mi nije jasno, ali šta je tu, halo, polako, smireno, Roki, imamo tu ponovo neki chest, bam, i ovdje, hoću li opet da nađem neki hint? Neću. Ovaj put mi je se kao web, znači kao što vidite i sami automatski stekovo, ima tu kakav chest, pa ispod kreveta, ne, jao, pa možda sam morao ovo da, mislim možda i treba ovo da uradim, prespavam i to je to, a? Nije, mislio sam da će kao probud, da će kao da bude san, mogu li ja srušiti kako ovaj krevet? Ne mogu, dobro. Ima šta tu gore, čekaj da vidim prvo, ima šta, kakva rupa dole, ona nevidljiva, znate, oni nevidljivi blokovi ili nešto tako, pa, ne vidim ništa osim ovog ovdje, vidi dugmenceta, ko bi rekao, i šta je sad deslo, je li ovo bilo malo prije, braću, da li je ovo bilo malo prije? Ja mislim da nije, ne znam, vrate film, mislim ću vrate film, vrate klip pa pogledajte braćom, evo koliko niste sigurni, jer ću ja morat da vratim. Znači, ma nije bilo 100%, pa nisam ajde toliko čorav. Ok, vidi sad gdje sam izašao, halo. A, Roki, a, brate moj, vidi ovo, halo Burazeru. Burazeru, vidi ovdje šta je čelija, halo. Pa eto vi skontajte koliko je, znači, moja ćelija bila odaljna odavde. Ja ću ovu da ostavim otvoreno, jer možda će morat vratiti otkud ja znam. Ajde da vidimo šta ima u ovoj ćeliji. U ovoj ćeliji nema ništa, ima li kakvo dugme? Nema, ne vidim. Sam polako, detaljno pogledaj. Ima sad jedan problem, ljudi moji. Ja ću morat svako ovu ćeliju izgleda da istražim. Evo ga, chest, ovdje ima šta, kakav hint? Nema nikakav, dobro, ima li tu rupa kakva? Nema. Button kakav, ne vidim ni to. Ok, znači ljudi, imam toliko ćelija da istražim da to nije normalno. Sad bi ja izbrojio koliko ovdje ima, ali mrškom brojat, razumiješ, mrškom brojat, Burazeru moj. Ovdje ima šta, hint kakav nema. Halo bolam, pa daj mi nešto, molim te mi daj mi nešto ovdje, evo ga opet chest. Sve su ćelije iste, znači sve su ćelije iste, osim oni moji, moja ona najbolja tamo, realno moja je najbolja tamo, ima li ovdje šta, button kakav nema, halo, pa dokaća ovo istraživa Burazeru, ti mene sprdaš, 100% me sprdaš. Pa ja se zezao da ću morat istražiti svaku ćeliju kad stvarno ću morat, gledaj evo Roki. Ja ću ovo malo da ubrzam čisto kako se ne bi dosađivali i vi, a i ja. Kao što vidite i sami, znači samo ću se ponavljati ko budala bratine. Ajoj braćo moja, prošlo je vremena i pa sad ove situacije. Ja uzmam iz ovog ovdje česta stvari, međutim vidim ja meni nešto čudno, razumiješ? Jel imama nešto čudno, pazite ovo, halo. Dole još jedan chest, bam. Opa, polished blackstone bricks može biti postavljeno na mossy stone bricks. A, kontam, vidio sam mossy stone bricks upravo ovdje. Da vidimo, jel to je to, pa sad mogu da idem na drugi sprat. Lagano, braćo moja, i još jedna stvar koju moram da gledam, znači to sam malo, kad sam skinuo ovu mapu, gledao sam po komentarima, jeste da pažljivo gledam ove zidove, jer u zidovima znaju da sakriju nešto, tako da moram to da, jeli, ispoštujem. Ajmo dalje, sam valja ovaj drugi sprat straživa, drugi patr, jao, pa ovo će definitivno da potraje, znači ovo će definitivno da potraje, braćo moja, više ove stvari. Aha, šta bi, što ovo neće da se otvori, halo, vidimo tu ovdje zajebanci ovaj, kako zove, campfire, dobro, vidimo campfire tu, ali ne kontam što ja sad ne mogu da uđem u ovu sobu, možda s ove strane. Ne mogu, ček, ima li button kakav tu, ima li gdje tu kakav button? Ne kontam zašto ovo ne otvara, trebalo bi ovo ovdje da otvori ova vrata. Joj, bože dragi, ne vezi, ajmo mi dalje, vratit ću se ja posle tu, vratit, da vidimo zašto je to tako, vjerovatno da ja tu nešto treba da napravim sa tom prostorijom. Okej, ima šta tu? Joj ljudi moj, mene ovo smorilo ovo istraživanje, mislim jebi ga, jel bježimo jel ne bježimo? Ma šta ovo moje oči vide, pa ljestve braćo moja, i piše ovdje da ovo može biti postavljeno, tačnije da ove ljestve mogu da budu postavljene samo na basaltonom bloku. Stvar, gdje je basalt blok i kako on izgleda, ja mislim da je on od prilike ove boje, ovdje možda ne mogu ovdje postaviti, sve sam ovdje manje više ćelije istražio, sem ove tu, znači ovo ovdje ne mogu nikako, ali zašto je to tako, bogat pita. Ima li tu kakvo dugmence, molim te mi reci da ima. Ništa ja ovdje ne vidim, čekaj, ajmo mi gore na ovaj treći sprat da vidimo. Op, vidi ovo majke, sad ne mogu da se popnem, pa jel ti mene zezaš Burazeru moj, evo ga novi sprat, ajde da i ovaj istražimo. Opa, evo ga odmah neki chest i ovdje imamo battle axe, kaže campfire, ok, jao, pa campfire je dole, što znači, pa to je to, jel povezujete braćo moje, povezujete, jel da evo i feske mi se ugasio, ali ne veze, feske mi je se ugasio, bože moj, šta je tu je, idemo mi dalje, ovdje evo ga knjiga. Opa, vent escape. Kroz ventilaciju neku bježimo. Čekaj da vidimo šta ovdje piše. Kaže, he, I'm back. If you, kao ako čitaš ovo, onda ti si pronašao moju ćeliju. Dobro, bla, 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 bla. Uglavnom, braćo, my enemies have the one cell with a vent. A, to je to. To je to, kontam. Kontam, bratine moje. Znači, ovako, ovo je ćelija. Vidi ovo, pa to je to. Pa to je tu, ovo je ćelija iz koje je već jedan brat pobjegao kroz ventilaciju, evo ventilacija, ali ovo, vjerovatno je ovo ventilacija, dobro, moram, šta, pa to je tu, je li ovo basalt, ček, to je to, lagano, easy, easy, braćo i sestre, ja sam ovo izgleda provalio sam šta treba da uradim, e sad ima problem jedan, znači meni ovdje trebaju još dvoje merdevine i da ja još jednom ovu pročitam, moram da nađem znači leder i moram da nađem kao ovaj screwdriver ovaj što može da ruši ovo čudo ovdje ovaj kako se zove ne mogu se sjetiti ali ne veze kontam sve to je najvažnije. Moram sad da pronađem znači još merdevina i da pronađem taj alat ali otkud ja znam gdje je taj alat brate moj otkud ja znam gdje je taj alat burazeru moje burazeru evo ih ljudi moji evo merdevina braćo jel mogu biti na basalt to je to, znači idemo, nije to ova ćelija, čekaj, izgubio sam se malo, je li ova ćelija, nije ni ova ćelija, onda je ova ovamo, da vidimo, evo je, ok, ovo sam postavio kako treba, i šta sad treba, joj pa ja sad treba, aha, čekaj, imam još jednu ćeliju, polako ljudi, detaljno gledam svaku prostoriju, ali bukvalno iz razloga tog što može da se tu nešto nađe, ali kako da ja dođem do ovog tu čuda bogat pitaj. Vidite i sami još uvijek neće da se otvori ovo govno, halo, ajde molim te burazeru, znači ne mogu da vjerujem. Ljudi moji, prošlo je jedno 15 do 20 minuta i nećete vjerovati, ja sam morao da iščitujem, znači morao sam da iščitujem da vidim šta ovdje ja dalje trebam i gledajte sad ovo molim vas, znači pazite sad ove situacije, idemo gore, penjimo se, sad bi tu trebalo negdje da bude kao neka polomljena cigla ako se ne varam, čekaj, sa koje je to strani, eno i sa one, gledaj sad ovo, vjerovatno vi ne vidite, ali ja pošto sam vidio, znači već znam, gledaj evo Roki, tu imamo ovdje kao, pa nije polomljena, nego ono znaš, fali stepence i gledaj ovdje batona, pritisnite ovo i sad je ova dole prostorija otključana, ja stvarno izvinjavam, ali ja sam morao ovo da iščitujem, jer sam već pobudalio, pravo sam pobudalio, sad imamo Betlex, razumiješ, sa kojim možemo da srušimo campfire, srušimo ovo ovdje govno, i da, evo ga je lever jedan i imamo tu pikek sa kojim šta radimo pa ovo vam je znači ono govno da biste srušili ventilaciju onda siđemo ovako dole gledajte sad ovo, dobro obratite pažnju, znači razumite me braćo moja ali ja igram u mapu već 40 minuta i mogu da vam kažem da je mapa prebrutalna ocjena od 1 do 10 od mene lično od mene ide 10-ka, znači jel fair i pošteno ja mislim da jest, ja sam već pobudalio od ovog zatvora tako da moram da pobjegnem što prije. Sad idemo ovdje kroz ventilaciju, telefon mi je zazvonio, znači idemo ovdje kroz ventilation da vidimo šta je i kako je braćo i sestre i opa, evo ga, silazimo dole lagano bratski i gdje smo došli, kud smo došli, znači imamo tu 3 levera, op, dobro, o nešto je se otvorilo, op, ništa, op, ništa se ne dešava, samo ovaj kad povučem nešto se dešava, stan, mogu ovako, to je to, evo ga, otvorilo se ovo, i gdje sam sad, sad sam došao do negdje sam se teleportovao, jel ti mene sprdaš, kako ja ovo da preskočim, halo burazer, op, dobro, stan, nemoj molim te, sad pa stop, uspio sam, pa nije ovo bilo teško, pa lagano bratski, šta sad, evo me opet sam se negdje teleportovao, tu vidimo neke podsne ploče, ovdje imamo chest, imamo redstone, imamo sticky piston, imamo drva, imamo ovo govno, znači ček, ne mogu ja sve da uzmem od ovog rotem flasha, standa njega ostavim prvo, uzet ćemo ove sve stvari, opa, i vjerovatno da bi ja sad nešto trebao da improvizujem, stan, kontam, ne mogu da bacim ništa, ne kontam, stan, ima šta možda u lavi, nema, ali dobro je, ne umirim što je najvažnije, mogu li vodu da postavim, ne mogu, kako bi ja sad mogao da dođem do ovog ovdje govneta, mogu šta da bacim na onu podsnu ploču, ali ja mislim pošto je kamena da bukvalno se ništa ne bi desilo. Pa to je to, znači moram da skontam način kako mogu, ako postavim ovo govno ovako, ne mogu da postavim, zašto ovo ne mogu da postavim, ne kontam. Kako sad ovo, tripi, šta bi se moglo napraviti, jao, pa znam, gledaj sad ovo, Roki. Hop, može, to je to, lagano. Jesam pobjegao, molim te me, reci šta je sad? Au, ja mislim da umjerem, ljudi. Umjerem, braćo i sestre. Ende izgleda za mene. Negdje sam, ne znam nijak gdje se nalazim, ali izgleda da sam prešao. To je to, ovo je očigledno da trebalo, znači the end, to je to, bratine moje. Šta da vam kažem, legende, znači aleluja, prešli smo, to jeste pobjegli smo iz ovog zatvora. Ovdje ćemo sad da stanimo, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste like, share, subscribe i to je to, veliki pozdrav, što vidimo se, čujemo uskoro, boj.